Malo nas je iznenadio odlazak ministra Marića s obzirom na popularnost i ankete koje uživa u zadnje vrijeme, a pogotovo zapravo što se nalazimo u jeku krize, visoke inflacije, rasta cijena, možda čak i usporavanja gospodarskih aktivnosti koje nas čeka nakon ljetne sezone. To nam je nekako pokazate da se polako napušta taj brod gospodina Plenkovića koji je izbušen sa aferama korupcije. U svakom slučaju je to iznenađujuća vijest i evo, iskreno se nadamo da će se gospodin Primorac snaći s obzirom da je ovo riječ o vrlo ozbiljnoj situaciji po pitanju gospodarstva Hrvatske. Imate li kakvu ideju Nemamo ideju zbog čega je podnio ostavku. Ako nisu zdravstveni razlozi, možemo samo nagađati. Dakle, očekuje nas vrlo teška ekonomska situacija na jesen. Sve velike sile najavljuju uragan po pitanju stagflacije, odnosno i rasta cijena paralelno, ali i pada gospodarskih aktivnosti. I ako je dobro procijenio, možda nije želio biti u tim situacijama kada to zatekne, zapravo ta situacija kada zatekne se u Hrvatskoj. Druga stvar, ono što je isto činjenica je da inflacija i dalje raste u Hrvatskoj, što je i njegova suodgovornost. Govorimo zapravo o ulasku u eurozonu, što ako ćemo fiksirati na euro na 7,53 i ako će cijene i dalje rasti u odnosu na taj fiksirani tečaj, mi zapravo govorimo o direktnom utjecaju ulaska u eurozonu na cijene u Hrvatskoj, s obzirom da M je gorivo zaustavljeno, dakle cijene su smrznute, imate da je tečaj postavljen i ako će cijene ići iznad toga, dakle imamo onda, govorimo o direktnom utjecaju eurozone zapravo na cijene naše u Hrvatskoj, a znamo da je zakon kao takav predložilo upravo Ministarstvo financija, koje je zapravo to radilo u sukreaciji sa Hrvatskom narodnom bankom. Tako da vidimo tu suodgovornost njegovu. Ali mi smo na to upozoravali, ekonomisti su upozoravali na ulazak u eurozonu da će imati direktan utjecaj na naše cijene, jer evo, razgovarao sam sa nekim prodavačicama u trgovačkim lancima koji su mi rekli da mijenjaju cijene artikala bez ikakvih mjerodavnih naredbi, jednostavno zamijeni cijenu artikla, što se onda osjeti i na našim košaricama. Dakle, to je nekontrolirano, to je neplanski, nestrateški i to nam se može obiti u glavu već na jesen. Može li Primorac nastaviti Marića? Primorac neće imati druge nego samo nastaviti put od gospodina Marića, jer gledajte, odabir ministra financija neće promijeniti službenu politiku, tako da Ministarstvo financija će i dalje određivati, isplaćivati, biti na neki način računovodstvo države na način da će plaćati, mjerit će se prihodi od poreza i tako dalje, ali samo neku izmjenu te politike fiskalne, tu neće doći do nikakvih promjena, s obzirom da očekujemo ulazak u eurozonu, očekujemo sada i ljeto gdje će se što više nastojati napuniti proračun, pa u tom smislu ne očekujemo i neke mjere vlade tijekom ljeta. Tako da ne očekujem da će gospodin Primorac mijenjati išta što je bila službena politika gospodina Marića.